Aplikacija MyJablotron dostupna je za stolna računala, pametne telefone, laptope i tablete. Pomoću ove aplikacije svaki korisnik Jablotron sustava može upravljati svojim sustavom bilo kada, od bilo kuda, gdje god se nalazio. U ovom kratkom videu pokazati ćemo kako se koristi aplikacija MyJablotron na stolnim računalima ili laptopima. Najjednostavniji način za pokretanje aplikacije MyJablotron je preko portala jablotron.com.hr gdje je iz padajućeg izbornika podrška potrebno odabrati opciju logiranje u MyJablotron. Drugi način za pokretanje web aplikacije MyJablotron je upis adrese ovoga servisa u adres bar vašeg brauzera. Na naslovnoj stranici web aplikacije MyJablotron potrebno je kliknuti na gumb prijava te pomoću korisničkog imena i lozinke koja je svakom korisniku dodijeljena prilikom registracije prvog Jablotron sustava izvršiti prijavu korisnika u aplikaciju MyJablotron. Nakon uspješne prijave u aplikaciju MyJablotron pred nama će biti popis svih naših aktivnih instalacija. Korištenjem padajućeg menija iz gornjeg desnog kuta ekrana možemo promijeniti svoju lozinku, promijeniti izgled inicijalnog zaslona ili se odjaviti iz aplikacije MyJablotron. U samom dnu ekrana je izbornik u kojem možemo izabrati zemlju u kojoj se nalazimo, kao i jezik kojim će aplikacija komunicirati. Sve postavke koje pomoću ovih izbornika izaberemo bit će zapamćene i nepromijenjene dok ih korisnik ponovo sam ne promijeni. Odabirom bilo kojeg od aktivnih sustava korisnik u potpunosti preuzima kontrolu nad tim sustavom. Odaberimo jedan. Nakon što smo odabrali sustav koji želimo kontrolirati, web aplikacija MyJablotron će prikazati pregled stanja štićenja alarmnog sustava kao i pregled nedavnih događaja u sustavu i to u izborniku sekcije. U sredini statusnog polja uvijek će se nalaziti naziv sustava kojim trenutno upravljamo. Lijevo od naziva možemo kliknuti na Moji aktivni uređaji ako se želimo vratiti na izbor drugog sustava. Desno od naziva sustava kojim trenutno upravljamo je izbornik postavki sustava. Ovom izborniku ćemo se vratiti nešto kasnije. Ispod statusnog polja nalazi se glavni izbornik web aplikacije MyJablotron. Krenimo sa izbornikom sekcije. Kao što smo već spomenuli, osim prikaza povijesti, na ovom ekranu vidimo i stanje svih sekcija alarmnog sustava, te već ovdje možemo s njime upravljati. Klikom miša na bilo koju od sekcija mijenjamo njeno stanje. Ako je neka sekcija bila aktivirana, klikom miša ćemo je deaktivirati i obratno. Za očekivati je da će web aplikacija MyJablotron tražiti kod ili PIN korisnika kod aktivacije ili deaktivacije alarmnog sustava. Ukoliko u sustavu postoji neka greška, na primjer prazna baterija ili nešto slično, web aplikacija MyJablotron će u ovome trenutku upozoriti korisnika, no sustav će ipak biti uspješno aktiviran. U izborniku sekcije prikazana je i kratka povijest nedavnih događaja u sustavu. U dnu ekrana, na kraju prikaza događaja, su dva gumba, od kojih lijevi služi za učitavanje starijih događaja i njihov prikaz na ekranu. Ako odaberemo desni gumb te unesemo željene datume, povijest događaja možemo izvesti u nekoliko formata zapisa. Sljedeći izbornik u aplikaciji MyJablotron je tipkovnica i njegovim odabirom na ekranu ispred nas pojavit će se glavna tipkovnica sustava, grafički potpuno jednaka onome kako u stvarnosti izgleda. Ukoliko sustav ima više tipkovnica, korisnik jednostavnim klikom odabire onu kojom u tom trenutku želi upravljati. Ove virtualne tipkovnice ponašaju se potpuno isto kao i stvarne tipkovnice koje su montirane u sustav i upravljanje njima je jednostavno i samo po sebi razumljivo.
Za aktivaciju bilo koje sekcije ili bilo kog smart home uređaja jednostavno kliknemo na crveni gumb za aktivaciju, a na zeleni za deaktivaciju. Ako je za aktivaciju neke sekcije ili za uključenje nekog uređaja potrebna autorizacija kodom na stvarnoj tipkovnici, ova virtualna tipkovnica će se ponašati potpuno isto. Odabirom izbornika automatizacija web aplikacijama Jablotron na zaslonu računala prikazati će sve programibilne izlaze, elemente smart homa kojima pomoću ove aplikacije možemo upravljati. Ovdje će biti prikazani svi smart home elementi koji postoje u sustavu bez obzira upravljamo li njima pomoću neke od tipkovnica ili ne. Dakle, kroz web aplikaciju MyJablotron možemo upravljati i onim elementima pametne kuće kojima se ne upravlja sa tipkovnice. Ukoliko je u sustavu programirano da za upravljanje nekim elementom treba autorizacija, odnosno kod ili PIN korisnika, u momentu odabira tog elementa web aplikacija MyJablotron će od korisnika tražiti unos njegovoga koda ili PIN-a. Korištenjem izbornika termostati i termometri korisnik može upravljati sustavom grijanja ili hlađenja te očitavati temperature unutar i oko objekta. Za postavljanje željene temperature na termostatu koji kontrolira grijanje, dovoljno je na klizaču mišem odabrati temperaturu koju želimo, a sustav će sam učiniti sve ostalo. U ovom izborniku također možemo očitati temperature sa svih ugrađenih termometara te pogledati graf kretanja temperature u željenom periodu. Podatke o kretanju temperature moguće je izvesti u nekoliko formata digitalnog zapisa. Odabirom izbornika povijest dobijemo pregled svih događaja koji su se dogodili u sustavu. Sustav pamti otprilike 1.000.000 događaja. Pomoću dva gumba u ekranu ovaj pregled možemo proširiti ili izvesti u nekoliko formata digitalnog zapisa. Odabirom menija galerija korisnik dobije pristup fotografijama i video snimkama koje su nastale radom sustava. Također, kroz ovaj meni moguće je dobiti trenutnu sliku sa detektora sa ugrađenom kamerom ili sa videonadzorne kamere koja je ugrađena u sustav. Jednostavnim odabirom detektora sa kamerom ili ugrađene videonadzorne kamere, sustav će kroz nekoliko trenutaka isporučiti fotografiju sa tog detektora ili sliku sa kamere. Kroz ovaj meni moguće je spremiti fotografije i video isječke na lokalno računalo te ih naknadno proslijediti ili jednostavno arhivirati. Kao što smo ranije napomenuli, sada je trenutak da se vratimo meniju postavke. Ovaj meni je nešto drugačiji i ne odnosi se na direktno upravljanje sustavom, nego na definiranje postavki sustava i načina kako se sustav koristi, te kako i kada korisnika izvještava o događajima u sustavu. Odabirom menija postavke otvara nam se jedan cijeli podmeni kroz koji možemo konfigurirati Jablotron sustav upravo onako kako nama, kao korisnicima, najviše odgovara. U podmeniju imena možemo definirati, odnosno promijeniti ime ovoga sustava i nazvati ga kako god želimo. Naziv koji ovdje odaberemo pojavljivati će se u svim Jablotron aplikacijama sa kojima je ovaj sustav povezan. Također, kroz ovaj podmeni možemo definirati ili promijeniti imena pojedinih sekcija kao i pojedinih elemenata koji su ugrađeni u sustav. Da bi promjene koje smo načinili ostale trajne, potrebno ih je potvrditi klikom na gumb Pohrani promjene. U podmeniju Pristup definiramo osobe kojima želimo dozvoliti upravljanje svojim Jablotron sustavom kroz web aplikaciju MyJablotron ili kroz MyJablotron aplikaciju za mobilne telefone ili tablete. Svakom dodanom korisniku možemo odrediti njegova prava, odnosno za svakog korisnika možemo točno definirati što u sustavu može raditi, a što ne može.
Za više detalja o ovome potražite video o dodavanju i pravima korisnika u My Jablotron aplikacijama. Link je u opisu. U podmeniju obavijesti sekcije definiramo na koje brojeve telefona će sustav poslati SMS poruke u slučaju alarma ili greške. Također, možemo definirati e-mail adrese na koje će se isporučiti ove iste obavijesti. Za više detalja o izvještavanju iz Jablotron sustava potražite video koji govori baš o tome. Link na ovaj video je u opisu. U podmeniju obavijesti PG-a definiramo na koje brojeve telefona ili na koje e-mail adrese će sustav poslati obavijesti o proradi pojedinog programibilnog izlaza, odnosno kada i kako će korisnika obavijestiti o proradi pojedinih elemenata u sklopu Smart Home-a. Za više detalja o ovome potražite video koji je posvećen izvještavanju iz sustava Jablotron. Link je u opisu ovoga videa. U podmeniju obavijesti o temperaturi možemo definirati brojeve telefona za slanje SMS-a kao i e-mail adrese na koje će sustav poslati obavijest u slučaju previsoke, odnosno preniske temperature. Za više detalja potražite video o izvještavanju iz Jablotron sustava. Link na taj video je u opisu ovoga videa. U podmeniju termostati korisnik može namjestiti željene postavke za dnevnu i noćnu temperaturu kao i za automatsko namještanje željene temperature za razne dane u tjednu. Ovaj meni također sadrži i neke napredne postavke. I to: postavka temperatura u stanju čekanja odnosi se na temperaturu koju korisnik može zadati kao vrijednost temperature kada će se grijanje prisilno uključiti bez obzira što ga je korisnik isključio ili što je možda blokirano nekim drugim stanjem u sustavu, na primjer postavljanjem alarmnog sustava u zapeto stanje. Ovo je naročito korisno ako temperatura u objektu padne ispod neke kritične vrijednosti. Na primjer, ako sustav detektira pad temperature ispod -5 stupnjeva, pokušati će upaliti grijanje i spasiti vodovodnu instalaciju od zamrzavanja i pucanja. Postavka histereza odnosi se na prag uključenja odnosno isključenja grijanja u odnosu na očitanu temperaturu na termostatu. Evo primjera. Ako je ova postavka postavljena na 1 stupanj, a termostat je postavljen na 22 stupnja, to znači da će se grijanje upaliti ako temperatura padne ispod 21 stupanj, a ugasiti kada dosegne 22. Ova postavka radi precizno do 0,1 stupanj Celzijusovih. Postavka ispravak temperature koristi se ukoliko je termostat smješten na neko nepovoljno mjesto i njegovo očitanje ne odnosi se na cijeli prostor koji treba grijati. Ovom postavkom možemo korigirati očitanu vrijednost temperature. Kroz podmeni konfiguracija servisa možemo dozvoliti ili zabraniti pristup servisnom tehničaru, postaviti vremensku zonu uređaja, očitati broj telefona SIM kartice koja se nalazi u sustavu te definirati kontrolira li sustav sve elemente sustava kod svakog uključenja. Ovime bi zaključili kratki pregled opcija ove web aplikacije. Predlažemo vam da dodatne opcije, kojih ima još dosta, istražite sami. Ako mislite da bi neka opcija trebala biti posebno obrađena, molimo vas da nam to javite. Rado ćemo napraviti video temeljem vaših prijedloga. Rado ćemo odgovoriti na sva vaša pitanja u vezi aplikacije My Jablotron, ali i na sva druga pitanja vezana uz Jablotron sustave. Javite nam se. Pogledajte i naše druge video prezentacije o radu Jablotron sustava. Ako vam se ovaj video svidio, razmislite o pretplati na naš kanal. Hvala vam na pažnji.